Cene žitarica na pijacama za mjesec maj 2026. godine. Ajmo ovako, najviše idemo ječam, 31 dinar po kilogramu, znači stočni ječam. Tu je kukuruz koji je negdje oko 29 dinara po kilogramu, kada kupujemo tonu ili više, ali kada kupujemo u džakovima, cena je negdje oko 35 dinara, znači prosječna cena. Pšenica, znači ona je negdje oko 27 dinara po kilogramu, ponavljam, prosječna cena. To je mjesec maj 2026. godine. Uskoro najprije ide pšenica, pa ječam, pa suncokret, vidjet ćemo cene nove, ali ovo je za maj. Naravno, to je soja koja je negdje oko 50 dinara po kilogramu. Još jednom, cena ponovno zavisi od mjesta, količine i pijace gdje se žitarice kupuju.